Zlatica. Molim, oprostite. Zlatica Lukić iz Jutarnjeg lista. Molim vas, malo čas ste izjavili da je nakon vaše odluke iz ožujka bilo jasno da predsjednik Milanović neće poštivati odluku Ustavnog suda. Nisam to rekao. Nisam to rekao. Rekao sam da je nakon toga nije poštivao. Nisam rekao da je bilo jasno. Otkud je bilo jasno? Rekli ste da nije poštivao odluku Ustavnog suda. Dakle, mi smo to protumačili kao da je zapravo kršio odluku Ustavnog suda i nastavio kršiti Ustav svojim sudjelovanjem u izbornoj kampanji. Tako, jeste pravo. Dakle, rekli ste da je nepobitno utvrđeno da je predsjednik prekršio Ustav, odnosno prekršio je izborna pravila. U tome slučaju, kad jedan važan sudionik izborne kampanje, a priznat ćemo svi da je predsjednik Milanović bio važan sudionik ove izborne kampanje, krši Ustav i izborna pravila. Zašto Ustavni sud, kao čuvar Ustava, nije donio odluku o poništenju izbora ili učinio, donio neku drugu odluku kojom će se postaviti kao nedvojbeni čuvar Ustava? Na ovaj način zbunjujete, čini mi se, hrvatsku javnost i sudionike izbora. Vi procjenjujete intenzitet postupanja, odnosno procjenjujete je li njegovo postupanje utjecalo na izborni rezultat i kažete nije u značajnoj mjeri. U toj mjeri da bi bili poništeni. Kako ste to izmjerili? Dakle, kako smo to izmjerili? Izmjerili smo na način što smo upozorili na vrijeme predsjednika Republike, ali i javnost na moguće posljedice. Na moguće posljedice. I nismo htjeli prije izbora se oglašavati upravo na to, zbog toga da ne bi utjecali na volju birača. To je bio ključni razlog. Nakon izbora, kad je volja birača iskazana, kad se više na tu volju birača ne može utjecati, onda Ustavni sud reagira i kaže ovo što kaže danas. Dakle, ne možeš, sam si se doveo u situaciju da ne možeš biti mandatar, sam si se isključio iz te situacije jer si kršio Ustav i kršio, odnosno postupao si protivno Ustavu i postupao si protivno upozorenju Ustavnog suda. Nema govora o tome da bi Ustavni sud zbog toga protuustavnog ponašanja poništavao izbore, jer smo ocijenili da to kraj našeg upozorenja su hrvatski birači znali da je to ponašanje suprotno Ustavu i zato iz toga što su znali, što su bili upozoreni, mi ocjenjujemo da to nije u značajnoj mjeri utjecalo na kontaminiranost izbora, ali ne do te mjere da bi ih zbog toga morali poništiti. To je ključno. To je ključno, da bi zbog toga morali poništiti. Zbog toga izbore smo ocijenili da ne možemo i ne smijemo i ne trebamo poništiti. Ovo je već treći puta ili četvrti odgovaram na isto pitanje. Da, ako smijem primijetiti, to je vrlo kreativno tumačenje, ali želim vas pitati... Uvažavam vaš stav. Želim vas pitati jednu drugu stvar. Rekli ste da će troje ustavnih sudaca dobiti vaše dopuštenje da napišu izdvojena mišljenja i da ih objave. Prošli put su ih oni napisali i objavili bez vašeg dopuštenja. Ja sam dopustio. Vi ste dopustili, dobro, sve jedno. Da je današnja sjednica Ustavnog suda bila otvorena za javnost kao što bi trebala biti temeljem Ustavnog zakona u Ustavnom sudu, jer to tamo izričito piše, mi smo mogli sjediti i u realnom vremenu čuti argumente troje ustavnih sudaca. Mogli smo ih znati već danas. Ovako ih znademo kroz vašu interpretaciju. Zašto ne otvorite sjednice Ustavnog suda? Zašto ne poštujete Ustavni zakon o Ustavnom sudu kojeg ste derogirali vašim poslovnikom? Kada ćemo moći prisustvovati argumente ljudi koji su izabrani u Ustavni sud i imaju izdvojena mišljenja? Dakle, sjednice Ustavnog suda i rad Ustavnog suda je više nego javan i po meni je jedan od sudova najtransparentnijih i najviše otvorenih javnosti u Europi, barem ono što ja znam. Mi javnost Ustavnog suda osiguravamo na različite načine. Jedan od ovih je i ova tiskovna konferencija na kojoj vi, predsjednika Ustavnog suda, možete pitati o svemu. Mi objavljujemo odluke, sažetke, izdvojena mišljenja, objavimo dnevne redove sjednica, objavimo zapisnike sa sjednica. Dakle, maksimalno smo otvoreni. Ono što ste rekli nije točno. Dakle,
mediji, ne govorimo o javnosti, ne govorimo o prisutnosti medija na zatvorenim sjednicama Ustavnog suda. Mogu, ali ne moraju. Ustavni sud je zaključio, kao što nijedan sud u Hrvatskoj, kao što nijedan Ustavni sud u Europi, kao što nijedan Europski sud ne dopušta medijima da budu nazočni na sjednicama na kojim se odlučuje, na kojim se vijeća i glasuje, tako ne mogu mediji biti nazočni na tim sjednicama i stručnim sastanom. To sam već objasnio 10 puta, ali moram ponovo. To je radi toga da se sačuva Ustavni sud, odnosno ustavni suci, od mogućih pritisaka, percepcije javnosti na njihovo izlaganje, zauzimanje njihovih stava. Oni moraju biti potpuno otvoreni, moraju biti potpuno zaštićeni s jedne strane, a s druge strane mora se spriječiti na neki način i isticanje pojedinih sudaca u medijima. Prema tome, to što Ustavni sud ima, to imaju svi Europski ustavni sudovi, svi. To ima i Europski sud za ljudska prava, to ima i sud Europske unije. Ja ne znam zašto vi smatrate da bi trebali biti nazočni na sjednicama Ustavnog suda gdje se vijeća i glasa, kad to nije slučaj ni jednom sudu na svijetu. Ja to jednostavno ne razumijem. Ja razumijem vaš interes. Ja bih volio biti, recimo, u redakciji Jutarnjeg lista, kad se, na primjer, priprema određene teme. Ja bih to volio slučaj. Ali to je zatvoreno za vas. Vi to radite jer smatrate da je to tako treba biti. Prema tome, možda je paralela nije do kraja umjesna, ali kažem vam, Ustavni sud je itekako otvoren javnosti, ali na sjednicama Ustavnog suda ne mogu biti prisutni. To sam već puno puta objasnio. Ne tražim da se složite sa mnom, ali molim vas da uvažite moju argumentaciju. Ja se ispričavam ponovo, ali moram vas korigirati. Ja ne znam što piše u ustavnim zakonima ostalih europskih ustavnih sudova na čiju praksu se pozivate, ali dobro znam što piše u Ustavnom zakonu o Ustavnom sudu Republike Hrvatske. Vjerujte, ja znam. A tamo jasno piše da je rad Ustavnog suda javan i da su sjednice mogu biti tajne ako to u nekim slučajevima uz obrazloženje odluči Ustavni sud. A na prijedlog izvjestitelja... Gospođo Lukić, hoćemo pročitati? Ne da sjednice moraju biti zatvorene, nego je Ustavni sud, Ustavni zakon o Ustavnom sudu propisao da je zatvaranje sjednica Ustavnog suda za javnost, za medije i za ostalu zainteresiranu javnost, kao što je stručna javnost, iznimka, a ne pravilo. Ovaj Ustavni sud je svojim poslovnikom tu iznimku, nažalost, pretvorio u pravilo. A poslovnik donose ustavni suci. Dakle, mimo Ustavnog zakona o Ustavnom sudu su sjednice zatvorene. Oprostite, moram to primijetiti, ali onda bi se morao mijenjati Ustavni zakon o Ustavnom sudu, ta odredba koja kaže da su sjednice javne, da mogu prisustvovati mediji, i čak piše, koliko se sjećam, razrađeno je u podzakonskom aktu, da se može dogovoriti izravno televizijsko prenošenje sjednica Ustavnog suda, što je i bio slučaj u ranijoj praksi Ustavnog suda. Dakle, ovo samo, molim vas, shvatite ovo samo kao korekciju, rekli da nije... Ja to shvaćam kao dobronamjernu sugestiju, ali ću vam pročitati odredbu Ustavnog zakona. Predstavnici tiska i drugih sredstava priopćavanja mogu biti nazočni sjednici. Javno rasprave ili drugim skupovima mogu biti. Dakle, nema obaveze. Da ima obaveze, vjerujte, bili biste prisutni na svim sjednicama. Međutim, mogu biti. Ustavni sud je odlučio da neće biti prisutni, upravo iz ovih razloga koji sam vam rekao. A ranije, ako se sjećate, u ranijem sazivu, to su bile predstave za javnost u kojima su suci oblačili toge i onda se unaprijed dogovarali i izlagali određene predmete. Mi smo zaključili na početku ovog mandata da nećemo to raditi, nego da ćemo biti maksimalno otvoreni kao što jesmo, ali da na sjednicama suda ne mogu biti nazočni mediji. I to se poštivalo sve do COVID predmeta, kad je nastao problem kod COVID predmeta zašto nisu mediji prisutni. Pa zato što je to nespojivo sa načinom odlučivanja Ustavnog suda, da mediji budu prisutni na zatvorenim sjednicama na kojim se raspravlja otvoreno, bez zadrške, gdje se znaju i povisiti i riječ i, ovaj,
riječi gdje se jednostavno govori jednim slobodnim rječnikom na način da svaki sudac bez straha kako će njegovo izlaganje biti shvaćeno u javnosti da to iznosi. I to je to. Ali s druge strane, institut izdvojenih mišljenja je itekako doprinio tome i doprinosi da vi mediji znate što su pojedini suci, zašto su uskratili glas. Oni tamo mogu napisati što god žele, niko ih ne može cenzurirati. Oni svaki sudac napiše izdvojeno mišljenje i to je bogatstvo Ustavnog suda. U odluci većinskoj su obrazloženi razlozi zašto je Ustavni sud to odlučio. A u izdvojenom mišljenju su suci napisali zašto su tome bili protiv. I šta je tu sporno? Ja tu ne vidim ništa sporno. Ja razumijem što vi hoćete reći, potpuno razumijem i sa stajališta vas kao novinara, to je legitimno pitanje i to je normalno pitanje, ali ja vam govorim sa stajališta Ustavnog suda, ovo je obrazloženje zašto ne možete biti nazočni na mediju, zašto mediji ne mogu biti nazočni na sjednicama. I sve dalje što bi govorio, počelo bi se ponavljati, ja vas molim.